Ali kako si, jesi u dobrim odnosima s njim ili je to ostalo ono kad zatvorimo, kad ko brak, kad pukne, ne mogu više zvat, volim te. Pa iskreno, evo ću vam reći, ne bih ja uopće komentirati tu situaciju. Mislim da smo danas došli pričati o sportu, to su neke druge teme. I ja mogu samo reći da se nja nastaje dalje živiti, okrenem novu stranicu i da se ne želim vraćati na to. A dobro, gledaju nas ljudi u Zadru preko Vox TV-a, neku poruku navijačima Zadra, klubu. Meni će Zadar uvijek biti u srcu, tu su moji praktički prvi nogometni koraci, gdje sam došao na kraju u profesionalne vode i potpisao svoj prvi ugovor, tako da će to, taj klub će uvijek biti u mom srcu, bez obzira ko je bio na čelu kluba i ko vodi taj klub. I jedna rečenica, moramo reći o Istri, Paminjo, bit će nam vrlo brzo gost, Igor Pamić, dobru stvar radi čovjek. Stvarno radi, iz ničega napravi nešto. Ja sam tamo bio godinu dana točno. I mogu reći samo sve pozitivno, kako su me prihvatili, kako sam dočekan, do kvalitete rada, i strateži nečem višem. Uh-huh. I sigurno da to pokazuju svojim radom i svojim rezultatima. Odlično. Za kraj...